A da sloga kuću gradi pravi dokaz u Vinkovićani. Početkom listopada požar je uništio dom obitelji Kedmenec. Pred našim kamerama iz pepela se ponovno gradilo, a priča ima sretan kraj, donosi nam ga Bojan Vranjik. Sunčan dan u Vinkovcima i vedro raspoloženje na gradilištu kuće obitelji Kedmenec, koja je opet dobila krov nad glavom. Danas se osjećam uzvišeno, sretno, jer evo dočekao sam taj dan. Prije nepuna dva mjeseca, kada je požar uništio kuću, sve je bilo crno. Ovdje neka bilo i smijeha, i slavna. Svi su ne znali u gradu, mene i unuka moga. Kad sam sam odem na kao dio unuk, dao mi je jutro kad sam došao po njega. Evo ti dida 10 kuna. Strašno. Tragedija obitelji branitelja koji je preživio karcinom i 3 moždana udara, a živi za unuka, dirnula je srca mnogih i pokrenila lavinu dobre volje. Pomoć je stigla već idućeg dana. Da, to su naši Vinkovci. Uvijek za akcije kada se nešto dogodi, a može se svakome nažalost dogoditi, i ljudi se okupe, voljni su pomoći. To koliko god bude trebalo, do kraja ima da se pomaže. Nema govora. Čujte, u nevolji se treba pomoći. Svakom može biti u nevolji. Pomoć je stigla i od grada Vinkovaca i velikih tvrtki, a počela je utrka s vremenom kako bi se prije zime na kuću postavio krov. Danas je uspješno završeno još jedno poglavlje ove priče. Kuća je dobila novi krov i sada je sigurno da će u njoj ponovo biti i smijeha i slavlja. Da nije bilo branitelja, prijatelja, ne znam da li bi izdržao. Ja ujedno bi zahvalio svim donatorima, ljudima velikog srca koji se pokazali u ovoj mojoj tragediji. I posebno RTL-u koji me pratio od prvih dana. Za potpunu obnovu prazne kuće treba će još puno rada, građevinskog materijala i novca. No uvjerili su se da još ima puno dobrih ljudi.